Psalam 93. Gospod caruje. Obukao se u veličanstvo, obukao se Gospod u silu i opasao se. Zato je vasiljena tvrda i neće se pomjeriti. Prijesto tvoj stoji od iskona, od vijeka ti si. Podižu rijeke, Gospode, podižu rijeke glas svoj, podižu rijeke vale svoje. Od ujanja vode mnoge i silne, od vala morskih silniji je na visini Gospod. Svjedočanstva su tvoja veoma tvrda. Domu tvojemu pripada svetost, Gospode, na dugo vrijeme.